postoji i demonska teologija. Vi znate, teologija da je to nauka o Bogu, ali i demon ima svoju nauku o Bogu. Najzorniji primjer je ono o Judi, kako demon i demonski teolozi razmišljaju. Naime, da Juda nije izdao Isusa, Isus ne bi otišao na križ. A da Isus nije otišao na križ, ne bi bilo našega spasenja. Pa onda tako ispada da je Juda jedan od zaslužnijih za spasenje ljudskog roda i po demonu i njegovima Juda zavrijeđuje nagradu. Zar vam treba reći da i danas ima onih koji istu teologiju propovijedaju? Dok čine zlo, onda oni uvjeravaju kako je to potrebno, jer njihovim pritiskom i nanošenjem zla duše se jačaju i vježbaju u otpornosti i borbi protiv zla. Pa potome i oni zavrijeđuju nagrade. A što je najzanimljivije i po čemu se najlakše ti demonski razaznaju je upravo u tome što te nagrade oni sami zasecaše. I potome se oni najlakše prepoznaju. Uzmite i osmacajte pa ćete vidjeti, kad ih drugi ne hvale, onda oni sami sebe hvale i svoja zlodjela žele prikazati u svjetlu pozitivnom, kao recimo Judin čin izdaje. Po onoj, ako me drugi ne hvali, nek me hvale vlastita usta. E sad vi sami odgovorite. Da li Juda zavrijeđuje nagradu za izdaju Isusa? Ili ipak ostaje za njega ona Isusova, da bi mu bolje bilo da se ni rodio nije? Pa vi sami zaključite da li Pilat zavrijeđuje svetost što je presudio da Isus ide na križ i po križu da nas otkupi i spasi. Ili je i Pilat tamo gdje su demonske sluge? Pa tako redom i oni veliki svećenici. Kako ono vrijeme, tako i danas. Sami zaključite. Da li zavrijeđuju da ih se nagradi za zlo koje čine, ili ipak da za to svoje zlo podnesu ono što zaslužuju? Svako Božje dijete zna kako stvari stoje. Bez obzira što se diče svojim zlodjelima i žele ih prikazati kao doprinos napretku i usavršavanju Božje djece, jer zlato se u ognju kuša, ipak taj oganj kojega oni predstavljaju, predstavlja demonski oganj u kojem će i završiti i biti glavnje, drveće, panjevi koji tamo gore za vječnost. Nek vas Bog sačuva od demonske teologije i promotora te iste. A to su svi oni kojima grijeh nije ni pedofilija, ni gej lobi, niti im je grijeh kada biskup rastavi obitelj te se sa tuđom ženom oženi, spari, dicu dobije i dalje nastavlja moralno predikat i biskupsku službu vršiti. Niti im je grijeh kad se dokaže da su biskupi gejevi koji su mnoge mladiće uništili upravo radi, eto, ne znam ni ja, potrebe životne neimaštine ili same situacije u kojoj se ti mladići nađu pa budu primorani i prisiljeni da s njima orgijaju. Je li orgijanje u Božjim očima pozitiva kako je demon želi prikazati ili je ipak grijeh? Sami znate. Bog neka svoju djecu čuva, a ove demone s njihovom teologijom nek što prije strovali onamo kamo i pripadaju, u pakao. Sve svoje blagoslovije čuva, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava našem Bogu svesilnom u vjekove.